Tako to izgleda jednom godišnje kada u srpnju Pičan utone u mrak, a gradom se razmile likovi iz narodnih priča, mitova i legendi. Sve ima temelje u starim vjerovanjima Pičanaca, koja se prenose do današnjih dana. Štrige čine zlo i od njih se štitilo na razne načine. Od toga da nose naopako rublje, da ne gledaju štrigu u oči, da štite svoju djecu od njih. Naime, štriga bi bila osoba koja bi danju živjela kao i svi drugi. Međutim, iza ponoći dobila bi moći i činila bi ljudima zlo. Za razliku od njih, zmajevi koji su bili glavna tema ovogodišnjeg Legendfesta mogu biti simboli i dobra i zla. Mitološka su bića kojima se čovjek suprotstavlja, no ovdje u Pičnu s njima se moglo susretati i razgovarati. Imamo različita predavanja, radionica o zmajevima, također imamo mađioničara, vatreni spektakl, žonglere, lakrdijaške šoue. Bilo je tu i izložbi, predstava, prezentacija starih zanata i drugih atrakcija. Svakoga dana i do 50 raznih programa za sve uzraste. Uz potporu Istarske županije i općine, Legendfest je organizirala udruga Val kulture.